Dobar dan, ja sam Iva. Profesorica sam hrvatskog jezika i književnosti i već više godina radim u srednjim školama. Dobrodošli na pripreme za državnu maturu iz hrvatskog jezika, točnije pripreme koje će vam pomoći da sigurno i samopouzdano pristupite ispitu pisanja, sažetka i eseja. Budući da sam i sama polagala državnu maturu, otprilike znam kako se trenutno osjećate. Stoga sam odlučila napraviti materijale koji su stručno i točno pripremljeni, lišeni suvišnih podataka. Jer ako nije bitno kao Laura Petrarki, nije ni vrijedno spomena. Stoga vas u pripremama očekuju samo oni podaci koji su nužni, važni i vrijedni kako biste kvalitetno napisali sažetak i esej. Pripreme se sastoje od snimljenih video lekcija koje možete gledati ispočetka, kvizova za provjeru znanja, tekstovnih materijala te zadataka za pisanje eseja i sažetka. Zadacima pisanja u početku ćemo pristupiti zajedno te oblikovati koncept za esej i sažetak, a kasnije, kad ovladate određenim znanjem, shvatit ćete da s lakoćom samostalno možete oblikovati esej i sažetak prema zadanim smjernicama. Vrijeme i mjesto učenja prilagodite sebi, a ja vam predlažem da se držite plana prema tjednima koje sam ja predvidjela. Ako ste možda počeli učiti kasnije te nemate dovoljno tjedana do početka ispita, plan učenja prilagodite sebi, postavite jasne ciljeve te ih se nastojite pridržavati. Sretno!